Ovo je čisto kadrovsko pitanje, slažem se. Ja ne znam zašto mi nemamo pravo pitati. Tu se predlaže čovjek za jednu visokoj poziciji u Saboru. Zašto mi ne smijemo pitati bivšeg ministra MUP-a neka pitanja, na primjer kao koliko je bilo dostupno fondova Europske unije za MUP i koliko je povučeno od te, to su ključna pitanja. I drugo pitanje, zanima hrvatske branitelje, zašto je zatvoren gospodin Marko Frančešević, hrvatski branitelj, u Vrapću u jednoj ustanovi gdje je dobio tretmane koje liče kolega, na Sovjetski savez nego sadašnju Hrvatsku. Rekli smo, to govorit ćemo o temi. To je tema jedna, to je ključna tema za mene. Nije baš tema, hvala vam lijepo. Poštovani predsjedniče, ovo nije obično biranje kandidata za ovaj visoki položaj. Jer ako me saslušate, mi tražimo odgovor na jedno temeljno pitanje na čemu je demokracija utemeljena. Ovo je pitanje, može li jedan državni dužnosnik upotrijebiti državnu ustanovu za privatni obračun sa pojedincima, na primjer Vrapče, to je to ključno pitanje, i može li biti izabran za ovu poziciju? Poštovani gospodine predsjedniče, ja sam dizao povredu Poslovnika za vrijeme replike kolege Glasnovića. Povrijeđen je članak Poslovnika 238 i odnosi se na nedolično ponašanje zastupnika. Ja bih vas molio, gospodine predsjedniče, da gospodina Glasnovića zamolite da dok govori izvadi iz ruke i čepa. Hvala vam lijepa. Hvala lijepo. No, teško bi se moglo okarakterizirati kao povredu Poslovnika, ali dobro.